I pozdrav radni i neradni narode, danas opet jedna tema što se tiče toga, vidimo se nakon intra. Kaže, gdje se prvo zaposlite, odakle početi? Međutim, odgovor je vrlo jednostavan. Prvi posao vam nikada ne treba biti najbolji i biti najlakši, odnosno biti najbolji i plaćen. Prvi posao vam treba biti samo stepenca s kojim ćete dalje napredovati u životu, odnosno da sebi stvorite određenu sigurnost ili podlogu da bi lakše dalje napredovali. Na šta se to odnosi? Kada već imate posao, vi uvijek za vrijeme rada tog posla, ne mislim bukvalno vrijeme radnog vremena, nego u vrijeme radnog odnosa kod nekog poslodavca, vi imate prostor i vrijeme da tražite neki bolji posao ako vam taj već ne odgovara. To je prva stvar. Druga stvar, kroz taj posao vi stečete radne navike koje su vam vrlo bitne i potrebne za neke buduće poslove ili stjecanje neki osnovni znanja što se tiče neke općenitije stvari ili stjecanje neki osnovni znanja o tome kako je kada počnete tek rad. Na većini poslova je skoro sve isto, svodi se na to da ništa ne znate i da morate biti spremni na učenje i da što brže učite. Kroz taj posao vam je bitno samo da steknete taj osjećaj kako je zarađivati novac i da znate taj cijeniti novac. Svaki sljedeći posao će vam biti lakše izabrati kada znate koliko je potrebno za neki posao uložiti truda u odnosu na cijenu koju ste plaćeni. Treća stvar je da kroz taj posao krenete graditi sebe na više načina. Prvi je naravno stjecanje nekih znanja i poznanstava, a poznanstva su uvijek jako bitna. A što se toga tiče pod građenjem sebe, smatra se na primjer da usavršite svoje neke vještine koje već imate ili da steknete neke nove. Tipa tu možemo navesti primjer kao da steknete na primjer polaganje vozačkog ispita, ne znam, za B1 kategoriju ako nemate, ili za CD nije bitno, ili da bi sebe dalje doškolovali i da bi samim time obezbijedili sebi neku bolju budućnost, odnosno da bi u krajnjem slučaju postali sam svoj gazda. Sljedeća stvar koju sam već možda napomenuo je da kroz prvi posao je jako bitno da steknete nova poznanstva i da upoznate ljude s kojima radite, jer kroz poznanstva vi stječete nova znanja o drugim radnim mjestima i prezentujete sebe kroz priču ili dijalog sa tim ljudima o tome za šta ste vi sposobni ili šta sve možete raditi, da bi vas oni nekome i preporučili ili da bi vama preporučili šta je možda dobro za vas da radite ili gdje možete potražiti takav posao. Ono što je jako bitno na kraju, da što se tiče posla općenito, pogotovo prvog, da vam nije bitno šta radite. Bitno je da imate redovna primanja, odnosno da imate bilo kakav takav posao, odnosno da ne sjedite bez veze kod kuće, jer svaki posao je bolji nego nikakav, ali ono što vam sigurno treba napomenuti je da nikada ne pristajete raditi za džabe. Čim počnete raditi, krenite sebe graditi prema nekom drugom cilju ako vam se taj već posao ne sviđa. Prvo krenite graditi sebe, a onda krenite prilagođavati ambijent oko sebe vama da bi bilo vama lakše i da biste lakše uspjeli u životu. Vidimo se nekom sljedećem klipu, pozdrav, pretplatite se na kanal i kliknite like.